Poštovane kolegice i kolege suci, pozdravljam vas u ime Hrvatskog judo saveza, u ime sudačke komisije i u moje osobno ime. Otvaram 30. sudački seminar Hrvatskog judo saveza, ovaj puta u ekstra uvjetima globalne pandemije. Prvi puta, nadam se, i posljednji seminar koji se održava na ovaj način. Prije no što nastavimo dalje, minutom šutnje prisjetit ćemo se našeg poštovanog kolege, internacionalnog suca, gospodina Zdravka Barišnika, koji nas je u međuvremenu napustio. Neka počiva u miru. Poštovane kolegice i kolege, ispričavam se, unatoč trajanju teških uvjeta za rad u našem sportu, ipak se polako vraćamo na tatami, te shodno tome i mi se moramo pripremiti za naš rad koji je izuzetno odgovoran i težak i kojeg svi nesebično odrađujemo. Od nas se s pravom očekuje da posao obavimo profesionalno i stručno, te da iz svake borbe s tatamija kao pobjednik izađe natjecatelj koji je u toj borbi bio bolji. Na tragu tih htjenja izvršit ćemo prezentaciju odabranih situacija iz borbi kako bi se što bolje pripremili i ujednačili procjene i kriterije, te spremniji krenuli u rad na natjecanjima. Svi ste dobili pisanu obavijest o ovom web seminaru i vaš dolazak na ovu stranicu automatski će produžiti vašu sudačku licencu za 2021. godinu. Pa da ne dužimo dalje, krenimo sa video primjerima. U ovoj grupi primjera razlučujemo da li je bio Vasari ili Ippon. Ova situacija je Vasari, jer prvi pad je bio na stranu, a zatim nastavak. Ovdje isto kao i u prvom primjeru, znači imamo Vasari, to je bok, pa zatim nastavak dalje. U primjeru broj 3, baš s ove kamere A, lijepo se vidi, znači da je kotrljanje bilo po strani, a ne preko leđa. Znači, situacija broj 3 je isto tako Vasari. Situacija broj 4, Ippon, bez puno komentara. Situacija broj 5, isto tako Ippon, čisti pad na leđa. U situaciji broj 6, isto tako Ippon, dobra kontrola. Situacija broj 7, koliko god je išlo na leđa, ipak nešto nedostaje u toj priči da bi bio Ippon. Situacija broj 8, ponovo Vasari, nema direktnog pada na leđa, imamo kotrljanje po strani, a zatim preko leđa. Situacija broj 9, znači imamo ponovo pad na bok, uz zadršku, pa tek onda na leđa.
Situacija broj 10 je Ipon. I sa ovom situacijom broj 10b bismo završili prvu grupu koja se odnosila na pitanje Vazari ili Ipon. Pa ćemo iza toga krenuti na drugu grupu koja će biti Vazari ili ništa. U sljedećoj grupi primjera gledat ćemo situacije, znači, između Vazarija i ništa. Možemo krenuti. U ovoj situaciji je ništa, obratite pažnju na B kameri, će se to malo bolje vidjeti. Isto tako, nema boda u ovoj akciji. Nastavak. I ne vaza. Situacija 13, isto tako bez boda. Ovdje imamo Vazari. Znači, tu imamo isto tako Vazari i zatim brzi okret na stomak. Zahvaljujući kameri možemo vidjeti da je ovo Vazari i s ove strane kamera B sudac to praktično ne može vidjeti tu situaciju da je to bio Vazari. Sedamnaest Vazari, pad na stranu, a zatim isto brzi okret na stomak. U ovoj situaciji nema boda, znači pad na kuk i nije istovremeno na lakat. Devetnaest nema boda, nema tehnike bacanja. Može biti samo nastavak u nevazi. Ovim smo prošli i drugu grupu primjera, Vazari ili ništa. U trećoj grupi primjera promatrat ćemo situacije koje su bod ili ništa, a u odnosu na kontinuitet akcije. Pa, molim primjer broj 20. Ovo je ništa. Predugo traje da bi bio kontinuitet. Ni ovdje nema boda, akcija je završila. I dalje guranju ne vaza. Ovdje isto tako ništa, niti za plavog, niti za bijelog.
Ovdje imamo bod, akcija je u kontinuitetu, nema prekida u akciji. Situacija je isto za bod. Akcija, bod. Tor je bio tač vaza. Ovdje nema ništa. U pitanju je ne vaza. Znači, Tor je svojom akcijom podigao protivnika. (27) Nema boda, ne vaza, nema stvarne tehnike bacanja. Bijeli u ne vaza nije dovoljno za vazari. Ovdje isto nema kontinuiteta. Priča je završena, onda su se vratili na (29) Isto tako, nema boda, akcija je završena, bijeli samo želi nastaviti u ne vaza i ništa više. Ovim smo završili i treću grupu. U četvrtoj grupi primjera promatrat ćemo situacije bod ili ništa u odnosu na kontrolu. Možemo krenuti s primjerom broj 30. Ovdje nema nikakve kontrole, znači nema boda. Situacija 31. Isto tako, nema boda, ostalo je na pokušaju. Isto tako nema boda. Ovdje imamo akciju, vazari, promjena smjera, važeća tehnika. Akcija vrijedi, vazari. (35) Isto ima kontrola, znači vazari. Vazari. Znači sasvim dovoljno, imamo primjerak iz pravila, iako nije akcija išla dok... Možete samo malo zaustaviti, možete i ponoviti, možete još pokazati jednom pa zaustavite onda. Znači ovdje imamo situaciju gdje imamo potpuno
i pravilno izvedenu tehniku, iako bi se moglo reći da možda nema kontrole zato što Torin nije pratio Ukea skroz do kraja na tatami, ali to čak imamo i u pravilima. Bilo je i kod nas i u jedno od pitanja na pismenom dijelu ispita. Pravo zbog toga, znači, tehnika je odrađena kompletno, sve Uke ne bi pao ovako kako je, da tehnika nije bila izvedena potpuno i sa kontrolom. Možemo dalje. Ovdje nema boda. Akciju je otpočeo bijeli, ali nije uspio završiti kako treba. ...38 bod, to je Vazari. Trideset devet, nema boda. Akciju je otpočeo plavi. Sa ovim primjerom bismo završili, znači, grupu bod ili ništa u odnosu na kontrolu bacanja. U petoj grupi primjera promatrat ćemo situacije Kaiši vaza. Možemo krenuti s brojem 40. Vazari za bijelog, akcija je završena, je nastavak dalje. Ovdje je akcija plavog. Znači, ko u čigari. Akcija plave. Akcija bijele. Ponovo bod bijeli. Bod bijeli. Ništa. Ovdje imamo akcije za plavog.
I ovdje nemamo akciju. Sa primjerom 48 završili smo prikaze Kaeši vaze. Ne vaza ili tači vaza. Primjeri koje ćemo promatrati u 6. grupi primjera. Može primjer 49. Akcija bodovanje. Po definiciji obojice su bili u tači vazi. Isto bod. Plavi je u tači vazi. Bod bijeloj, napad plave je završen i ona je u tači vazi. Novi napad bijele Daki Vakare otpočet je u tači vazi. Primjer 52. Nema boda. Ovdje isto tako nema boda, predugo traje akcija. Nema boda. Ovdje isto nema boda. Ovdje imamo vazari. 57 nema boda. Ovdje isto nema boda, to je sve kotrljanje dolje iz nevaze. I primjerom 58 završili smo promatranje situacija nevaza ili tači vaza. U sljedećih 6 primjera promatrat ćemo je li ostvaren osaj komi ili ne. 59. Nije osaj komi. Mate.
Nije osekomi mate, ima kontrolu samo nad glavom Ukea. Ovo se često kod djece zna događati, pa moramo obratiti pažnju na to da se ne može raditi kravata i fiksirati samo glava. Ovdje imamo situaciju gdje je sudac prerano dao osekomi. Još uvijek je pored. Situacija 62 iz primjera nije osekomi. Znači, nema kontrole propisane u pravilima. Osekomi prerano je u ovoj situaciji. Vidimo u momentu kad je sudac pokazao osekomi da se suštinski nije ništa promijenilo, nego tek nakon koju sekundu kasnije. Ovo je situacija gdje nema osekomije. Možete situaciju vidjeti iz drugog kuta, gdje je očito da nije bio osekomi. Sa primjerom 64 završili smo promatranje situacije osekomi ili ne. U 8. grupi primjera promatramo situacije je li akcija izvedena unutar borilišta ili je vani. Akcija je započela unutra i može se bodovati.
Ova akcija isto tako otpočeta je unutra i može se dodijeliti bod. I ova akcija je važeća, otpočela je u borilištu. Akcija 68 isto je važeća. Čak i cijelo vrijeme neko dirao borilište i bili su unutar borilišta. Ovu akciju je bijela otpočela izvana. Znači već je bila s obje noge vani kad je započela s akcijom. Ova akcija je isto vani. Akcija je unutra. I ova akcija je započela iznutra. Bez prekida. Akcija je isto otpočela unutra. I to bi bio zadnji primjer iz grupe broj 8. Unutra ili vani. Sljedeća grupa primjera imamo mate situacije. Ovaj primjer ne bi trebalo zaustaviti, pošto ima progresije cijelo vrijeme pokušaja i odluka komisije je da je ovo prerano prekinuta borba. U ovoj situaciji sudac je prerano dao mate. Ovu akciju treba bodovati. Možete malo samo zaustaviti, mala digresija na 75. Često, znači prije natjecanja na našim sastancima naglasim, neka uvijek to imajte negdje, ovo je dobar primjer, pogledajte kad je sudac dignuo ruku za mate i vidio je i sam, znači taj moment kad je podigao ruku za mate i zaustavio borbe, evo sad praktično taj tren je išla akcija, klima glavom, vjerojatno će to komisija dati bod. Znači nikad ne treba žuriti se mate, imamo vremena. Možemo dalje. 76. Ovo isto, ne treba zaustaviti, ovo je osaj komi.
Ove situacije isto gdje je trebalo pustiti, znači bez zaustavljanja. Pogreška suca. Opet prerano mate, točno u krivom momentu. Sudac traži da se vidi snimak. Znači ovo nije trebalo zaustaviti, ovu akciju je trebalo bodovati. Ovdje isto ne treba ovu situaciju zaustaviti. Znamo iz ove situacije ide mate tek kad Uke ima potpunu kontrolu nad torijem, to jest u onom momentu ako ga odvoji od strunjače, što ovdje nije slučaj. Ovdje je Uke samo stao na noge i ništa drugo. Znači nema nikakvu kontrolu nad torijem. Ovom situacijom smo završili promatranje mate situacije. U 10. grupi primjera promatrat ćemo odluke komisije da li je u pitanju bilo guranje iz borilišta ili izlazak iz borilišta. Znači ovo je flagrantan primjer indolencije i izlaska iz borilišta gdje baš ništa nije sporno za kaznu. Ovdje je isto u pitanju izlazak. Plavi se povlači sa sredine borilišta i u roku sekundu, dvije već vani. Ovo je isto izlazak. Ovdje već imamo primjer guranja. Znači očito je namjera plavog da ne učini ništa drugo nego da pokuša izgurati bijelog iz borilišta van. Osamdeset četiri, isto tako. Znači od samog početka vidimo po kutu, po svemu
Znači ne želi učiniti ništa drugo nego izgurati protivnika van. Ovdje isto tako bijeli samo traži dobar kut da bi plavog izgurao van. Možete se zaustaviti samo trenutak. Znači ovdje imamo situaciju gdje je kolega prvo dao kaznu za izlazak, iza toga je poništio tu kaznu, nastavio borbu i onda je dobio sugestiju od strane komisije da da kaznu, znači za guranje. Znači baš cijela priča ispričana je u par sekundi. Možemo dalje. Ovdje imamo izlazak bijelog. Do 87. Isto izlazak plavog. Nedostatak želje uopće da se ostane u borilištu. Ovdje isto imamo izlazak. U ovom slučaju nema kazne, ovo je samo za mate i ne bi trebalo nikoga kazniti. Vidjeli smo u nekoliko primjera koji nisu tako očiti da je vladala i mala konfuzija među sucima, a i kada sami radimo na strunjači treba dobro pogledati i pogledom ako je ikako moguće konzultirati suce za stolom da bi se donijela što bolja odluka, ne da ju poslije toga poništavamo izlazak ili guranje. Ovim smo završili i ovu grupu, 10. grupu primjera. Sabijanje protivnika ili defanzivan stav. To je nekoliko primjera koje ćemo promatrati u 11. grupi video primjera sa IGF-ovog seminara. Možemo krenuti sa situacijom 90. Znači bijela ovdje radi sabijanje, ne želi ništa drugo raditi, a u povoljnijoj je poziciji i apsolutno ju ne koristi. U ovom momentu je ostvarila prednost i praktično više ne čini ništa. Ponovo kao i prošlom
primjeru sabijanje protivnika. Ponovo primjer sabijanja protivnika. Znači bijeli apsolutno ne koristi svoju stečenu prednost u gardu. Čak po mom mišljenju sudac je i ranije ovo trebao prekinuti i kazniti bijelog. Ovdje vidimo blok lijevom rukom plavog, koji isto tako, znači, apsolutno ništa ne čini da bi izašao iz te situacije ili činio nekakvu akciju. Ovdje imamo defanzivu plave. Pardon. Defanzivu bijele. Plava cijelo vrijeme pokušava nešto učiniti, ali u ovom momentu već treba biti mate i vratiti kimono. Dati natjecatelju da ponovo aranžira kimono. Evo s ovih 6 primjera imali smo prilike, znači, vidjeti određene primjere sabijanja i defanzive u borbi. U 12. grupi primjera promatrat ćemo situacije hvata ispod pojasa. Ovo je bod išido plavi. Možete zaustaviti samo ovom trenutak. Znači, ovo je jedna od onih situacija kada ćemo plavoga kazniti za hvat ispod pojasa, a pošto je bijeli u isto vrijeme, znači u istoj akciji kad je plavi napravio kaznu, ostvario vazari, sudac će dodijeliti bod plavom, to jest vazari plavom, a bod bijelom, ispričavam se, a šido plavom. Normalno, da je ovo slučajno bio ipon za bijeloga, onda ne bi išla kazna za plavog, bio bi samo ipon za bijelog. Dobro, možemo dalje. Ovdje smo vidjeli šido plavi. Evo, ruka ispod pojasa. Blok.
Ovdje imamo Šido bijeli. Se vidi ponovo. Evo. Sudac je bio s druge strane, nije mogao vidjeti taj detalj, vjerojatno su ga poslije ispravili. Šido bijeli. Znači kimono uhvaćen ispod pojasa. Šido plavi. Isto tako kimono, hvat za akciju ispod pojasa. Evo i ovdje vidi se obuhvat rukom plave ispod pojasa. Evo sad. Ovih nekoliko primjera imali smo priliku znači vidjeti kazne za kršenje pravila hvata ispod pojasa. 13. grupa primjera odnosi se na Bear Hug. Možemo krenuti. Znači ovdje imamo Bear Hug. I bod, to je vazar. 103, isto tako Bear Hug. Rekli smo mora se ostvariti gard, nije dovoljno samo dotaknuti protivnika da bi se smatralo da ima gard. 104, isto tako Bear Hug, bez prethodnog garda. Ovdje ne možemo govoriti o Bear Hugu, znači bio je gard. I ovdje isto tako. Kad govorimo Bear Hug je Bear Hug, ali ne onaj koji se kažnjava, nego je ostvaren iz propisnog garda. Lažni napad. Situacije koje vrlo često su problematične na strunjači. Ponekad je teško razlučiti razliku između lažnog i neuspjelog napada. Pa evo u ovih nekoliko primjera pokušat ćemo se i tu malo podesiti. Možemo krenuti sa situacijom 107. Znači ovo je klasični lažni napad. Jednostavno se spustio dolje, ništa drugo. Isto tako lažni napad, Šido. Još jedan lažni napad, bacanje na strunjaču, bez kozušija. Ovo nije lažni napad, znači vidi se da nije puštena ruka protivnika.
Ovdje je sudac donio bio dobru odluku, ali dobio je naredbu od bočnih sudaca da kazni, iako nije trebao. Ovdje nemamo lažni napad. Znači ovo je samo to 2 neuspjela napada povezana i nije Šido. Nije lažni napad. Isto tako nije. Cijelo vrijeme drži ruku. U situaciji 114 lažni napad. Sto 115 su ocijenili da nije Šido. Mada je po meni na granici nekoj, ali ok, poštovat ćemo odluku komisije. 116 je klasični lažni napad sa puštanjem ruku i padom na stomak. I sa situacijom broj 16 smo završili prikaz lažnih napada i onih koji to nisu. Kansetsu vaza iz tači vaza u sljedećim primjerima. Znači ovdje je poluga otpočeta u stojećem stavu i to je za kaznu Šido. Isto tako, znači silazak u parter ovdje je bio samo s jednom namjerom, znači da se plasira poluga i to još praktično u silasku dolje. To 19 kao i u prošlom primjeru Šido. Znači ovdje smo imali silazak u parter i zatim plasiranje poluge. Tu granicu je ponekad malo problematično uočiti, ali ovdje se vidi da su bile obje u parteru kad je plasirana poluga. Ovdje isto tako nije Šido. Nije Šido, ovo je klasičan primjer, znači iz onog pisanog naputka kad su uvedena nova pravila, kao da ga je neko preslikao. 123 situacija isto tako nije za kaznu. I situacija 124, isto ne, zato što je otpočela iz partera. Znači ovdje se Luka brani podizanjem torija, sudac je prekinuo to na vrijeme, no nije sigurno za kaznu. Ovim završavamo i ovu grupu, primjer
Vrlo interesantna grupa video primjera zabranjenih poluga koja, znači akcije iz zabranjenih poluga nose Hansoku Make ili diskvalifikaciju, pa ih je u svakom slučaju isto vrlo bitno i pažljivo pogledati. Pa možemo krenuti sa situacijom 125. Znači, ovo je Hansoku Make, spada u grupu Wakigatame, iako smo rekli da čak nekad ne mora ni biti baš pravi Wakigatame u pitanju, iako ovdje je, da su sve te zabranjene poluge podvedene pod grupu Wakigatame. Ovdje je ista stvar, uglavnom nema glume, vrlo često se na licu onoga na kom je napravljena ta poluga vidi da je to ovdje imamo znači isto polugu koja je u stojećem stavu i vrlo napravljena, ne znam, nesportski. Pogledajte, to je gotovo policijsko privođenje, ona ne sportska borba je. Ovo nije Hansoku Make. Znači, išlo je ispod, lakat nije bio fiksiran. Isto tako, lakat nije bio fiksiran. Ne može se podvući pod Wakigatame. Ovo imamo, znači bacanje dolje, s ove strane će se bolje vidjeti Wakigatame, Hansoku Make. Ista stvar, Hansoku Make. Zbog ovog trzaje spuštanja dolje. 132. Isto Hansoku Make, Wakigatame. Isto Hansoku Make. Wakigatame situacija. U nekoliko primjera ovdje ste vidjeli da neki suci, posebno oni koji nisu iz Europe, gotovo odmah prikazuju rukama četverokut ekran da se provjeri, jer ovdje su greške sudaca vrlo skupe, znači to je diskvalifikacija i praktično udaljavanje sa natjecanja ako je to direktni Hansoku Make. Znači, kad je u pitanju Hansoku Make, moramo biti 100% sigurni jer su pogreške, znači naše sudačke pogreške su u tom slučaju jako skupe i možemo, znači, omogućiti da, ono što sam rekao na početku, da zborilište ne ode kao pobjednik onaj koji je trebao, a onda smo napravili loš posao. To bi bilo to, znači, sa ovom grupom primjera. I preostala nam je posljednja grupa primjera, raznih, pa ćemo evo malo ih, kao i do sada, kratko samo pojasniti o čemu se radi. Evo možemo, primjer 134, da možemo krenuti.
Ovdje plavi dobiva Šido. Neaktivnost. Ovdje imamo situaciju ronjenja. Znači, ronjenje je Hansoku Make, ali pošto nije protiv zdravlja i tijela protivnika, nego protiv svoga, onda se može nastaviti dalje borba, kao da je izgubio normalnu borbu. Može ići u repasaž. Mate Šido, Udegaeši, znači zabranjena radnja. Ovdje imamo primjer obrane glavom. Znači, glava je izvijena prema nazad, brada nije na prsima, da bi se eliminirao element na leđa. Kažnjava se sa Hansoku Make. Ovdje imamo jednostruki gard, Šida, jednostrani. Ovdje vidimo da plava ima zamotan prst, palac, i bijela natjecateljica je svojom desnom nogom jednostavno zgazila joj taj palac da bi ju dekoncentrirala. I kaže, jedno može proći, može biti slučajno, ali ako se to ponavlja, znači to je sa htjenjem se radi da se ozljedi protivnik u biti, i za to bi onda slijedila kazna Hansoku Make. I u ovom primjeru ćemo završiti sa dobrim starim Kani Basamijem i Hansoku Makeom, kojeg više nemamo ni tako često priliku vidjeti u borbama, ali evo, nije loše da vidimo i uživo ovdje na video snimku i jedan Kani Basami. I sa video primjerima, sa ovim brojem 140 i Kani Basamijem smo završili za danas ovaj sudački seminar i prezentaciju video primjera. Nakon što smo odgledali ove primjere, kratko ih prokomentirali, pozivam vas da ih presnimite i koristite kao edukacijski materijal prije što počnete suditi nakon ove, nažalost, nešto duže pauze. Ja ću vam inače poslati, znači poslat ću vam, rezultate ovih video primjera, da si možete ih na miru kod kuće još jednom pogledati, pa ako bude nekih pitanja, možda budete tražili neka dodatna pojašnjenja i tako, nemojte se ustručavati, slobodno se javite, pa ćemo kao i do sada ih zajedno prokomentirati, sve u smislu, znači, da bismo što bolje odrađivali naš posao. Na kraju bi se još htio zahvaliti, ispričavam se, Hrvatskom judo savezu na organizaciji i kao organizatoru ovog sudačkog seminara, tehničkoj ekipi Studio Arene koja je uistinu si dala truda da ovaj naš seminar tehnički bude dobro izveden, da bude vama pristupačan, znači i da možemo koristiti sve ove video materijale, znači, koje smo bili u prilici dobiti. Pozdravljam vas i nadam se da se uskoro vidimo u uniformama na strunjači, a ne samo ovako virtualno. Hvala lijepo još jednom i do skorog viđenja.